Dobro veče, poštovani gledatelji, započinje dnevnik Osječke televizije. Evo što donosimo. Ovoga vikenda Osijek domaćin 12. Coolen Days-a, IT konferencije koja je postala brend grada i unatoč pandemiji okupila 400 sudionika. U prvom upisnom krugu popunjeno gotovo 80% upisnih mjesta na osječkim fakultetima, u ponudi uskoro i novi studijski programi. Osijek po peti put domaćin Dana slovačke kulture. Na trgu Ante Starčevića predstavili svoju kulturu, ali i gastronomiju. Sve je započelo 2008. godine kao druženje IT-evaca koji su licem u lice razmjenjivali ideje i iskustva iz online svijeta. A 13 godina kasnije, Coolen Days su jedna od najvećih i najposjećenijih konferencija u ovom dijelu Europe. Unatoč globalnoj pandemiji koja je online svijet još više stavila u prvi plan, idejni začetnici i organizatori Coolen Days-a popustili su pritisku brojnih IT-evaca te ponovno organizirali konferenciju uživo, koja je u Osijeku ovoga vikenda okupila 60 predavača i 400 sudionika. Online je super, ali u Osijeku je ekipa. Potim se motom ovoga vikenda održavaju 12. po redu Coolen Days, IT konferencija koja svoje izvorište ima u 2008. godini. Postoji gomila online sadržaja. Ono što mi htjeli napraviti je, to je super, ali ajmo mi probati sadržaj podijeliti ne online, nego da se naši studionici međusobno podijeli ta svoja znanja i cijeli kontekst, cijeli Coolen Days-a, da ne o marketinških predavanja uopće, nego predavanja koje naši studionici na kojima sudjeluju su zapravo predavanja koja su iz prakse, znači gdje ljudi dijele stvarno svoje iskustva, a to ne mogu naći online. Prepoznala je to i IT zajednica, pa je unatoč globalnoj pandemiji pritisak za organizaciju 12. izdanja Coolen Days-a uživo bio jednostavno prevelik. Imamo 60 predavača iz 12 država svijeta. Imamo 400 sudionika. Imamo 400 sudionika samo zbog toga što smo morali zaustaviti prijave zbog situacije sa mjerama i COVID-om. Nismo htjeli ići. Odaziv nam je konferenciju svake godine sve veći i veći. Nemoguće je nabrojati sve teme koje će se u ova tri dana otvoriti u Osijeku, no kada bi se morala izdvojiti samo jedna... Digitalizacija poslovanja u odnosu na pandemiju, znači tvrtke se pokušavaju digitalizirati, pokušavaju se približiti ljudima, s obzirom da je COVID situacija kakva je, ljudi nisu puno u kontaktu sa brendovima, sa firmama i servisima, mnoge znači, tvrtke se pokušavaju digitalizirati na način da prilaze IT tvrtkama i traže od njih da njihovo fizičko nekakvo poslovanje prebace u digitalno. Ono što Coolen Days čini jedinstvenom IT konferencijom je ležerna atmosfera, pa su neke od lokacija predavanja, osim zgrade Stare pekare u Osječkoj tvrđi i Kopačevo te Zlatna greda. Obzirom na broj sudionika i odjek u zajednici, već sada možemo govoriti kako se radi o jednom od brendova grada Osijeka. Imamo ovdje, više od 2/3 sudionika konferencije koji dolaze izvan Republike Hrvatske, izvan Osijeka. To je ono što je važno, na taj način i promičemo naš grad Osijek, ali svi oni koji dođu zaista će moći mnogo toga zanimljivoga čuti, mnogo toga naučiti iz jedne zaista brzo rastuće industrije iz IT sektora. Mi možemo jedino izraziti dobrodošlicu u naš grad i u našu županiju. Vidim da je koncept vrlo opušten, što mi se zaista jako sviđa. I ono što je vrlo značajno, organizirano je dosta radionica za djecu. Iako smatram da djeca u današnje vrijeme su nas, evo, koji nismo djeca, dobro onako preskočili i prešišali ovim inovacijama i informatizacijom. Jer znanje je danas dostupnije nego ikada prije. Online je super, a u Osijeku je i ekipa. Sveučilišna obrazovna godina počinje kao i uvijek 1. listopada. Osječko sveučilište sa rastućim brojem studijskih programa ima jednu od najkvalitetnijih ponuda u Hrvatskoj, te studenti uglavnom pronalaze ono za što su zainteresirani. I ove godine je tako već u prvom upisnom krugu popunjeno blizu 80% upisnih mjesta na teret ministarstva. Studirati se može i o vlastitom trošku, a iz uprave sveučilišta najavljuju i neke nove studijske programe, poput farmacije.
Još nema žurbe na predavanja i ispite. Studenti imaju još mjesec dana da se konsolidiraju za novu sveučilišnu godinu koja počinje 1. listopada. I ove godine nosi također neke novosti, ali ne toliko u uvođenju novih studija, koliko u širenju, odnosno internacionalizaciji postojećih. Od ove akademske godine imamo i nekoliko studijskih programa na stranim jezicima, a isto tako pri završetku su još i neki drugi studijski programi koji sada prolaze postupke akreditacije. Jedan od njih je studij farmacije. Studij farmacije je već zapravo, kako bi se reklo, duboko u proceduri. Zapravo on je već sada došao do faze njegovog vrednovanja, tako da vjerujemo da će vrlo brzo krenuti studij farmacije. Sveučilište će za njegov ustroj koristiti postojeće prostorne i kadrovske potencijale kombinirajući dva fakulteta. Našim vlastitim zaposlenicima bismo izvodili taj studij u suradnji medicinskog fakulteta i fakulteta prehrambeno-tehnološkog fakulteta. Dok se iščekuju novi programi, brojni postojeći brzo se i dobro popunjavaju. Dakle, svake godine iznjedre se neki trendovi, no režim popularnosti promjenjiva je kategorija. Evo ovogodišnjih. Jedan od najatraktivnijih studijskih programa nam je studij fizioterapije, zatim studij psihologije, potom studiji koji su u kombinacijama sa engleskim jezikom i književnosti, ali evo mogu reći da nakon prvog upisnog roka možemo biti zadovoljni da nam je popunjeno preko 73,4% upisnih mjesta, što mislim da je nakon prvog upisnog roka vrlo dobar rezultat. Istovremeno uprava sveučilišta prati globalne trendove i ima želju i nove smjerove pokrenuti u Osijeku. Bili bi to studiji i zanimanja budućnosti, a koja nisu iz IT domene. Nadležni još ne govore specifično, ali ističu da će biti pokrenuti. Društva se mijenjaju i mijenjaju se potrebe svih cijelih društava, ali i pojedinih skupina ljudi. Pa s tim u skladu, evo, dakle, sve više i osoba i djeca s posebnim potrebama, pa u tom smislu isto tako smo već pokrenuli proceduru dakle, pokretanja određenih studijskih programa, kao i programa koji su vezani uz komunikacije općenito, a ne podrazumijevaju samo informacijske tehnologije. Tako da u tom smislu evo okrećemo se i prema zanimanjima koja će biti na cijeni, zapravo već sada jesu, a sigurno će biti u budućnosti. Studiranje pak dentalne medicine i zdravstva u Osijeku je i ove godine moguće samo uz plaćanje, a visoki iznosi mnoge mlade, nažalost, odvraćaju od studiranja zvanja koje se upravo smatra perspektivnim i potrebnim tržištu rada. Kada će biti odobrene kvote ministarstva za taj fakultet iz uprave sveučilišta, ne mogu reći, ali lobiraju da budu što prije. O tome morate razgovarati sa dekanom fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo. Dakle, ja nisam sudjelovala do sada još ni u kakvim razgovorima, ali ja vjerujem da će se i to dogoditi. A do tada između dostupnih studija i prema prilikama pojedinaca treba izabrati po svojim afinitetima što studirati i potom od sebe dati najbolje jer će se sigurno dobrim vratiti. Zajednica protjeranih Hrvata iz Srijema, Bačke i Banata te Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata organizirali su u Osječkom kulturnom centru okrugli stol na temu Hrvati u Vojvodini 30 godina poslije, suradnjom do očuvanja identiteta. Na okruglom stolu raspravljalo se o velikom i dugoročnom problemu protjerivanja više desetaka tisuća Hrvata iz Vojvodine te općenito o položaju Hrvata u Srbiji. Protjerivanje vojvođanskih Hrvata započelo je bez ikakvih povoda prije točno 30 godina, polovinom 1991. godine etničkim nasiljem i protjerivanjem Hrvata iz brojnih vojvođanskih gradova i naselja. Iz izvora nevladinih udruga poručivalo se kako je u Vojvodini 90. godina ubijeno 25 osoba, te da ju je moralo napustiti između 35 i 40 tisuća Hrvata. O tom velikom dugoročnom problemu, te općenito o položaju Hrvata u Srbiji, poglavito u Vojvodini,
bilo je govor na današnjem Osječkom okruglom stolu. Riječ je o projektu, znači, Hrvati u Vojvodini 30 godina poslije. Biće malo govora o temi koja nas najviše boli, a to je protjerivanje tijekom 90-ih iz Vojvodine. I naglasak je na prekograničnoj suradnji, znači nas Hrvata koji smo otišli 90-ih i koji sad živimo u Hrvatskoj, sa Hrvatima koji su ostali. Sudionika ima dosta. Vojvođanski građanski centar iz Novog Sada, bit će prikazan njihov dokumentarac Nepodobni građani, upravo o protjerivanju Hrvata tijekom 90-ih. Zatim je izlagačica Jovana Kolarić iz Fonda za humanitarno pravo iz Beograda, koji su sačinili publikaciju o zločinima nad vojvođanskim Hrvatima isto tijekom 90-ih. A najveći problem je u tome, dakle, lijepo je što se udruge, nevladine organizacije, dakle, suočavaju s tim bremenom prošlosti Republike Srbije koja ona uredno gura pod tepih, i upravo je to najveći problem. Institucije Republike Srbije još nisu doista prihvatile ono što se događalo u prošlosti, dakle sve one zločine nad Hrvatima, sav terorizam, ubijanja, maltretiranja. Na koncu iseljeno je nekoliko desetaka tisuća Hrvata s tih prostora. Osječko-baranjska županija sustavno već godinama podržava sve napore vojvođanskih Hrvata u njihovim nastojanjima da očuvaju svoj nacionalni identitet i tradiciju. Vrlo često župan Anušić boravi u Vojvodini i evo, županija nastoji na svaki mogući način pomoći Hrvatima kojih je sve manje u Vojvodini. U samo pola stoljeća iz Republike Srbije je odselilo 70% Hrvata. Svime su nam poznate migracije stanovništva, međutim poznati su nam i razlozi zašto većina Hrvata je otišla, odnosno da je većina Hrvata protjerana iz Srbije, odnosno iz Vojvodine. Volio bih usporediti prava Hrvata kao nacionalne manjine u Srbiji u odnosu na prava nacionalnih manjina u Hrvatskoj, međutim to je nemoguće. Hrvati su vrlo često stigmatizirani, na neki način, evo, i u pojedinim situacijama i posramljeni, i to je jedan od razloga zašto su Hrvati otišli iz Vojvodine. Jedan od sudionika okruglog stola bio i veličasni Marko Kljajić, svećenik i književnik koji se desetljećima pisanom riječju bori za prava Hrvata u Srbiji, za njihov identitet i opstojnost. Kljajić je ovom prigodom promovirao svoje knjige pod nazivom Kako je umirao moj narod, antimemoari 1 i 2. U svakom slučaju, bilo je, ajde rekao bi, nekoga efekta. Vojislav Šešelj je ipak dobio prefiks ratnog zločinca. Na temelju materijala kojega sam ja donio, prikazao u mojoj knjizi 1996. godine pod naslovom Kako je umiro moj narod. Ona je ovih dana doživjela, rekao bi, svoj reprint, odnosno ponovljeno i prošireno, dopunjeno izdanje sa jednim isto poglavljem koje je bila za vrijeme Titove Jugoslavije tabu tema. Središnji državni ured za Hrvate bit će partner u ovakvim događajima, rekao bih, u onome što je potrebno da se osvijesti i javnost u Republici Srbiji, pa i javnost u Republici Hrvatskoj, da doista zna što su naši sunarodnjaci proživjeli, što žive, ali i što im je potrebno, koje sve preduvjete treba stvarati, kako bi njihov život doista bio život ljudi koji tamo žive stoljećima, koji su integrirani, koji su lojalni građani i koji doista doprinose da ta Republika Srbija jednog dana možda i postane ono što treba biti. Tako da smo tu i doista pratit ćemo ih u svemu onom što oni rade i čestitam na ovome. Od 4850 Slovaka, koliko ih prema zadnjem popisu stanovništva živi u Hrvatskoj, njih gotovo polovica, odnosno više od 2000, živi na području Osječko-baranjske županije. Naša zemlja broji 16 matica slovačkih, a jedna od najbrojnijih sa 100-tinjak članova, od toga 50 aktivnih, ona Osječka, organizirala je na Trgu Ante Starčevića 5. po redu dane slovačke kulture. Svi koji su se ovoga prijepodneva zatekli na glavnom Osječkom trgu mogli su se upoznati sa slovačkom kulturom, ali i delicijama. Mi smo iz Kisuce, Banske Bistrice, pomješani, ima nas od svakuda, ali uglavnom su sad nošnje, imamo mi više vrsta nošnje, iz Kisuckog kraja, iz Banskog i tako, iz Čace, imamo 5 vrsta nošnje. Ovo je iz Kisuckog kraja. Vidimo i na ženskima i na muškima
Zapravo dominiraju te vrpce, crvene, plave. A to Slovakinje vode dečke za te vrpce i malo ko je bolji Slovak, taj vodi Slovakinju. Vezemo, pravimo ove srceta, slikamo ovo, evo, pregače, tolnjaci, šta ne znam, jastuci, evo, kuharke. Tu ima, svašta imamo, evo, kuhamo tu. Je to nešto specifično za slovačku kulturu? Za slovačku kulturu. Evo, ima naše polesnjake, brinzove haluški, tako se zovu, i gastro ponuda kolači slovački, i sve to imamo. To je polesnjak, mi kažemo polesnjak. Uzme se veliki krompir, oguli, nariba se na sitno, stavi se brašna. Kad nije jako vruće, jedno jaje, malo bibera, malo soli, malo mlijeka da ne pocrni. Najsličnije kojem hrvatskom jelo je to? Pa ne znam, ja sam u Njemačkoj to jela, bio je kartofl pufer, a ovdje ne znam, Hrvati to ne prave, to samo mi Slovaci. Samo dijelić kulture, običaja i gastronomije slovačke nacionalne manjine u Republici Hrvatskoj. U ove naše krajeve Slovaci su prvi put došli prije 250 godina, a u 19. stoljeću započinje nešto veće doseljavanje. Gotovo polovina hrvatskih Slovaka danas živi u Osječko-baranjskoj županiji, pa ne čudi da su upravo u Osijeku održani peti po redu dani slovačke kulture. Osam je grupa, odnosno kulturno-umjetničkih društava i matica koja će se predstaviti. Je ova pandemija, trebali su nam doći iz Slovačke. Nažalost, evo, još smo sada u crvenom i sve su otkazali, bilo bi nas mnogo više. Tako da, evo, to je što imamo. Poslije toga, sutra ćemo još imati našim gostima koji su tu pokazati naš grad, ljepote našega grada. Znači, pjesme, plesovi i etnogastro ljudi mogu danas uživati u tome. Najdulju tradiciju obilježavanja svojih dana u gradu Osijeku ima mađarska nacionalna manjina, a prije 5 godina pridružili su im se i Slovaci. Još jedan od dokaza kako je Osijek uistinu dom za sve 22 manjine koje žive u njemu. Sve nacionalne manjine koje žive ovdje i koje djeluju imaju izvrsnu suradnju s nama, s gradom Osijekom, dakle mi ih u svim njihovim projektima podržavamo, podržavat ćemo i dalje, jer Osijek je oduvijek bio jedan multietnički, multikonfesionalni grad, to je naše bogatstvo i to ćemo svakako se truditi, očuvati i sačuvati u vremenu koje dolazi. Udruga policije Vukovarskih branitelja Domovinskog rata bila je ove subote domaćini jubilarnih 10. sportskih susreta članica zajednice Udruga Hrvatskih branitelja Domovinskog rata Policije Republike Hrvatske, koji su u gradu Heroju okupili gotovo 250 sudionika iz 13 udruga, a koji su se natjecali u 7 sportsko-rekreacijskih disciplina. Nakon prošlogodišnje odgode zbog korona krize, Vukovar je ove godine bio domaćin jubilarnih 10. sportskih susreta članica zajednice Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata Policije Republike Hrvatske. Na igralištu Hrvatskog nogometnog kluba Radnički u Vukovaru, na otvaranju igara, svečano se postrojilo oko 250 sudionika igara iz 13 od ukupno 17 udruga koje djeluju od Dubrovnika do Vukovara. Danas smo domaćini 10. sportskih igara koji se odvijaju na nivou države. Imamo 14 udruga pod zajednicom Udruge policije branitelja Republike Hrvatske. 10. su to sportski susreti u 7 disciplina. Imamo negdje između 230 do 250 sudionika na takmičenjima. Razlog osnivanja policijske udruge bio zato da se mi policajci koji smo bili prvi istaknemo nekako, smo bili stalno zapostavljeni. Nas nije niko doživljavao kao da smo mi počeli rat, nek smo bili uvijek u trećem planu. A pogotovo se to odnosi na temeljnu policiju koja je dala puno u Domovinskom ratu, jer imamo preko 730 poginulih policajaca, 30-ak se još vodi nestali. Ja evo osobno kod mene u županiji Sisačkoj Moslovici 97 policajaca poginulo. To je veliki jako broj. I mi smo to pokrenuli,
2006. da bi osnovali zajednicu kako bi mogli udružiti sve udruge postale. Valja se prisjetiti povijesti, jer sve je krenilo zapravo sa ustrojem prvog hrvatskog redarstvenika, organiziranjem kroz sustav Ministarstva unutarnjih poslova, jer naprosto sve drugo bi bilo ilegalno i jedini mogući način organizacije vojnih postrojbi u Republici Hrvatskoj je bio ostvariv na taj način. Samim time jasno je da je policija podnijela ogroman teret Domovinskog rata, stvaranja vojnih postrojbi i obrane Republike Hrvatske. Sportski susjeti članica nacionalne zajednice udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata policije organiziraju se pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja, a ove godine igre besplatnim ustupanjem svojih sportskih objekata svesrdno podržao grad Vukovar, čiji je gradonačelnik svečano otvorio 10. izdanje igara. A naravno, pobjedu neka odnosi onaj ko je najbolji, ko je danas najsretniji, kome najbolje ide. Ono što mene raduje i što želim da zapravo svi iz Vukovara odu sa lijepim uspomenama, siguran sam da će zahvaljujući udruzi policije iz Domovinskog rata, proizašli iz Domovinskog rata s područja grada Vukovara, koje se doista jako uložilo u organizaciju ovih susreta zajedno s pomoći i policijske postaje i uprave Vukovarsko-srijemske županije i nas iz grada Vukovara, doista su svi preduvjeti za jedan lijep dan koji će ostati u lijepom sjećanju tu. Na 10. sportskim igrama hrvatskih branitelja Domovinskog rata policije Republike Hrvatske održana su natjecanja u malom nogometu, kuglanju, šahu, belotu, boćanju, streljaštvu i ribolovu. Posljednjeg dana ovoga tjedna u većem dijelu zemlje očekuje nas pretežno sunčano vrijeme. Na kopnu će puhati slab do umjeren sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od 9 do 15, a najviše dnevne između 24 i 28 Celzijevih. Bilo bi to sve u današnjem dnevniku. Do sutra. Lijep pozdrav!